način na koji je vođena cjelokupna komunikacija oko ove emisije apsolutno je prihvatljiv. On je neodgovoran prema državi, on je neodgovoran i prema građanima, a i prema zastupnicima koji bi o tome trebali glasati. Ja ću naglasiti, mi smo imali nekoliko odbora na kojima se raspravljala emisija. Na svakom se saznavalo nešto novo što se na prethodnom potiralo i govorilo da nije točno, da ne postoji itd. Vrhunac te cijele sage bio je u Saboru kada smo imali plenarnu sjednicu, gdje je ministar Anušić danima, pa i na toj sjednici, uvjeravao zastupnike da se misija izvodi isključivo na tu zemalju saveznica, da bi mu njegov premijer u to vrijeme, otvarajući autocestu Zagreb-Sisak, znači 30-40 km dalje, rekao pa ne, ipak ne, ipak dakle dio misije je i na tlu Ukrajine, gdje onda Anušić dobiva valjda to na mobitel i kaže aha, sad vam mogu reći ovaj deklasificirane informacije. Dakle, tu su lagali. Drugo što sumnjam da lažu, jest da su oni tražili deklasifikaciju NATO dokumenta dan prije nego su objavili tu informaciju u javnosti. Opisali su proces deklasifikacije NATO dokumenta ovako. Halo Bin, ovdje brat, možeš mi deklasificirati? Mogu, kad ti treba, sutra. Ok, ja sam pravni savjetnik NATO-a, ja ću to sad deklasificirati. Tako. Ja? Jel to vam?